vidite, kolega Petar, nezahvalno je govoriti o brojevima. Mi možemo za različite situacije se organizirati, dakle mi imamo planove što raditi, koliko se tu bude radilo o tisućama, desecima tisuća, možda i stotinama tisuća. Dakle, Hrvatska će odgovoriti najbolje što može, upravo zato jer imamo iskustvo i imamo razumijevanje. Mislim da ja vidim da neke države govore i o nekim konkretnim brojevima, nema ih puno do duše koje tako izlaze sa brojevima, jer situacija je takva da što god mi danas kazali, već sutrašnji dan nas može demantirati. U svakom slučaju naši kapaciteti, kao što vidite i danas ovdje, a imate iskustva u suradnji sa nama, tu prije svega mislim na sve sastavnice sustava civilne zaštite, zato su svi oni danas ovdje. U ovom kontekstu zbrinjavanja izbjeglica nam je naročito bitno kako organizirati Hrvatski crveni križ, dakle oni imaju najviše iskustva, ali ne samo Hrvatski crveni križ, već i ravnateljstvo civilne zaštite koje će koordinirati sve potrebe logistiku na terenu. Ima dosta i građana koji se u ovom trenutku javljaju, koji su spremni pomoći, zbrinuti određen broj izbjeglica. Postoje i različite privatne, ja bih nazvao, inicijative. Sve mi njih pozivamo da se obrate nama i danas imamo sastanke i sa predstavnicima određenih inicijativa,